Dobar dan, ja sam Matea Videk, radna terapeutkinja i stručna voditeljica terapijskog psa Dore, koji je prvi terapijski pas u kliničkom bolničkom centru Split. Evo, Dora će raditi u sklopu intervencije radnog terapeuta, kao i posjete hospitaliziranoj djeci na klinici za dječje bolesti i u sklopu dnevne bolnice kao priprema za medicinske postupke djece koja će biti zapravo na bolničkom liječenju u dnevnoj bolnici. Doktorica Irena Mišetić, klinička psihologinja, i ja smo razmišljali zapravo kako poboljšati kvalitetu pružanja usluge djeci na bolničkom liječenju i općenito djeci koje primaju pomoć od strane nas terapeuta, psihologa, edukacijskih rehabilitatora i logopeda pri klinici. I tako smo uglavnom u jednoj većoj priči cijelog odjela za psihologiju i edukacijsku rehabilitaciju došli na ideju o uključivanju terapijskog psa, koji je naš ravnatelj Julije Meštrović obje ručke prihvatio i odobrio istog dana, i od, do realizacije trajalo skoro godinu i nešto. I ti nešto ćeš reći. Sjedi. Aha.